Dobar dan, hvala što ste došli. Ana Marija Berbić-Lacko, Hrvatska udruga roditelja odgojitelja. Ovim putem želimo vas obavijestiti da je završila još jedna faza u ovoj borbi obrani stečenih prava roditelja odgojitelja. S današnjim danom na Visoki upravni sud predan je zahtjev za ocjenu zakonitosti izglasane odluke o izmjenama, odluke o novčanoj pomoći za roditelje odgojitelje. Kao što znate, nismo uspjeli stopirati odluku, ona je izglasana 9.12. Niti jedan argument kroz sastanke nije prihvaćen, tako da smo sve to uklopili u dokument koji je predan na Visoki upravni sud, kojim dokazujemo da mjera je uspješna, osporavamo argumente koje iznosio grad Zagreb o socijalizaciji djece, o nedostatku financijskih sredstava, o ženama i tržištu rada. Očekujemo pravednu odluku, očekujemo da sud u relativno kratkom vremenu donese odluku, s obzirom da je mjera sama po sebi važna i taj datum 34. za mnoge obitelji puno znači. Zahtjev je predan za ocjenu zakonitosti i usto je predan prijedlog za obustavu izvršenja iste te odluke, što znači svojevrsna privremena mjera. Evo, u mojim rukama je, dakle, taj zahtjev koji je jutros predan, potkrijepljen sa mnogobrojnom praksom Ustavnog suda, Europskog suda za ljudska prava, pa i samog Visokog upravnog suda. Ono, dakle, zbog čega smo mi ovdje, ponajviše zato što grad Zagreb nije poštovao Ustav, zakon, a i sam statut grada Zagreba. Znači, kad bi saželi to u nekako u jednoj, dvije rečenice, svodi se na to da zabrana povratnog djelovanja odluke je jednako tako prisutna kao što su i legitimna očekivanja tih roditelja kad imate pojedinačnu odluku grada Zagreba i jednako tako što su to stečena prava. Imate li pitanje? Koliko brzo možemo očekivati da barem nastupi privremena obustava, znači koliko je to realno, u kojem roku se obično s obzirom na rad upravnog suda to može očekivati? To je Visoki upravni sud. Ja očekujem vrlo brzo. Dakle, morate znati da svi roditelji imaju isto tako neke svoje planove. Prema tome, shodno tome, vjerujem da će djelovati sud i da će odmah uzeti u rad i da apsolutno treba prije i travnja, ne svibnja kada smo to nastavili to, nego bi trebalo i prije travnja. B i C varijantu, to vam je ko Wayne Gretzky kad je rekao ne igra se tamo gdje je pak, nego tamo gdje će biti pak. Znači, to je vrhunski inače pokejaš svih vremena. Svi imaju rezervnu strategiju, ali očekujemo da u Visoki upravni sud postupi po onome što je do sada već izneseno. A drugo, ako ne, onda Ustavni sud, ako ne Ustavni sud, onda Europski sud za ljudska prava.